U današnjoj emisiji ćemo, moji dragi gledatelji, govoriti koji su prvi jasni simptomi da imate artrozu kuka i da pokušate shvatiti kada je artroza kuka najlakša za liječenje, koje su opasnosti i koji su glavni uzroci same artroze kuka. Jer ono sve što mi danas znamo, a morate biti toga svjesni, moji dragi gledatelji, mi živimo u vremenima kada su sve artrotske promjene, tako i artroza kuka u abnormalnom porastu zadnjih 20 godina. Svemu tome kumuje ovaj novi način života koji mi prakticiramo sa prekomjernom tjelesnom težinom. Svaku bolest liječimo sa kemijskim sintetskim lijekovima, injekcijama i operacijama i mi o tome ništa ne razmišljamo. Mi smatramo da je artroza kuka potpuno normalno stanje, ali ja ću vam reći, nakon 25 godina liječenja pacijenta sa artrozom kuka, to je jako ozbiljno stanje koje vas može dovesti kompletno do potpune onesposobljenosti i invaliditeta, što najčešće se događa u zadnjim fazama bolesti. Koji su rani simptomi artroze kuka? Prije svega ćete imati bol u kuku, koji je najčešći simptom i najintenzivnije pri hodanju, ustajanju i dugom stajanju. Te ćete imati ukočenost zgloba kuka, otežano savijanje i ispravljanje kuka, naročito nakon mirovanja i ujutro. Sljedeći simptom koji je učestal bit će smanjen raspon pokreta, otežano kruženje ili pomicanje noge u kukovima. Te ćete imati otekline i osjetljivost koji se mogu pojaviti uz lagano oticanje okoga zgloba. U daljnjim fazama bolesti jako uobičajeno je škripanje i podskretanje u zglobu, te osjećaj trenja kosti jer hrskavica više ne štiti zglob. I u kasnijim fazama imat ćete itekako slabost i umor mišića oko kuka. Zbog izbjegavanja pokreta uslijed boli, a teškoće u svakodnevnim aktivnostima kao što su hodanje, penjanje stepenicama, čučnjave i stanje postaju jako izazovni, u zadnjim fazama potpunosti pogrešni. Ajde da još jedan ponovim, moji dragi gledatelji. Vi kada bi poredali osobe prije 30 godina koliko je imalo artrozu kuka, a kakva je situacija danas, vi apsolutno ne bi vjerovali. Možda 300 do 400% više osoba ima artrozu kuka i to je jedna genijalna industrija zarađivanja novaca, to će biti artrotske promjene. Jer svi znate, kada krenete uzimati kemijske sintetske lijekove, kada uzimate injekcije, operacije, da ćete sigurno završiti u najgorim fazama bolesti i oboljenja. Jer vam stvarno to treba najbolje znati, jer je najlakša verzija da se vama prepiše kemijska tableta i onda ćete biti sigurni da ćete u medicinske prakse dolaziti cijelo vrijeme. Što znači, kada jednom imate artrozu kuka, vi ćete godišnje 3, 4, 5, 6, 7, 10 puta godišnje ići kod vaših liječnika i tražiti pomoć. I situacija će biti sve gora i gora, i rekao sam, u zadnjim fazama bolesti završavate na operacijama, što stvarno nitko ne bi trebao napraviti, jer ono što trebate znati, moji dragi gledatelji, mi danas poznajemo, za Boga miloga, 50.000 prirodnih lijekova koji imaju znanstvene dokazane blagodati, a od toga za samu artrozu kuka imate nekoliko stotina prirodnih lijekova. Samo što to vama nitko ne govori, evo možda vas i mene zadnjih 6 do 7 godina, da se prirodni načini liječenja i zdrav način života liječi vašu artrozu kuka. Međutim, situacija je takva kakva je. A koji su uzroci artroze kuka? Osim izuzetno loše prehrane, te kroničnog nedostatka minerala i vitamina, te apsolutno sjedilački način života sa prekomjernom tjelesnom težinom i abnormalno korištenje kemijskih sintetskih lijekova za mnoge bolesti, naravno da artroza kuka dolazi kao posljedica starenja, odnosno prirodnog procesa trošenja hrskavice tijekom života. Određeni broj osoba ima genetsku predispoziciju, što znači nasljedne faktori koji mogu ubrzati propadanje hrskavice. Neke osobe imaju ozljedu kuka, kao što su prijelomi, uganuća te ponavljajuće traume koje mogu potaknuti artrozu kuka. Prevedeno znači, možda ste imali nekad u vašem životu u 20. i 30. ozljedu samoga kuka. Čim imate ozljedu artroze, zapravo ozljedu samoga kuka godinama ranije, povećate se rizik od artroze koljena u kasnijim fazama bolesti i oboljenja. I one osobe koji teško fizički rade, koji svakodnevno imaju pokrete savijanja, dizanja i puno tih pokreta u kukovima, imate povećani rizik od artroze i naravno tu spadaju ovi svi osobe koji se bave sportom, profesionalno i rekreativno, koji kontinuirano radite opetovane pokrete u samome zglobu kuka, možda stotinama ili tisućama puta svaki dan, nakon dugog niza godina u većem ste riziku od artroze kuka. Međutim, ono što vam želim napomenuti, moji dragi gledatelji, vodite računa da bol, ukočenost vam je prvi simptom artroze
artroze kuka. I on se najčešće javlja u ranim jutarnjim satima. I kako ćete vi prepoznati prvu fazu artroze kuka, biti će bol i ukočenost ona kad se probudite ujutro. Što znači, odspavali ste preko noći, ujutro ste se probudili i pokušate prohodati prvih par koraka, to vam bude jako teško jer imate tu ukočenost na lagodu kuku. U ranim fazama to traje možda par minuta, 10-15 minuta i onda kada ste se rashodali, malo razgibali, tokom dana je situacija ok. Međutim, tokom vremena, nakon nekoliko mjeseci, nekoliko godina lošeg liječenja artroze kuka, vaše će bol, ukočenost biti većinu dana ili u najgorim fazama tokom cijeloga dana. I bol, i ukočenost, i otekline, teška pokretljivost. Ono što je bitno za reći, artroza kuka, kao i sve artrotske promjene, se manifestira dugog niza godina. Imate puno vremena popraviti vašu artrozu kuka ako to znate. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja i želite izliječiti vaše bolesti sa zdravim načinom života, prehranom i prirodnim lijekovima, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da dođete u moju ordinaciju i ću vas ja osobno učiti i educirati i napraviti specijalan program prirodnog liječenja zajedno sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu. Za sve osobe koji nisu u stanju doći u moju ordinaciju, apsolutno ne brinite jer imate mogućnost mojih telefonskih konzultacija gdje vas ja liječim na potpuno prirodan i siguran način putem mojih programa koji dobijete direktno na vašu e-mail adresu. Ono što je bitno za reći, za pacijente i u ordinaciji i putem konsultacija osigurali smo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu koji dođu direktno na vašu kućnu adresu. I onda ćete imati sve informacije kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način.